Večeras je premijerno izvedena himna europskih sveučilišnih igara koje se za 37 dana otvaraju u Zagrebu i Rijeci. Tekst i glazbu potpisuje Bruno Kovačić, a aranžman i produkciju Nikša Bratoš. Pjesmu Sve dok srce vjeruje uz pratnju zbora Filozofskog fakulteta Concordia Discourse izvodi Damir Kedžo, koji večeras nije bio na premijeri.